Ne želite baš ništa vezano za genocid i Srebrenicu pojasniti možda? Šta nisam dovoljno govorio dva dana i što god kažeš u dobroj namjeri, imaš te svrake koje samo krešte, koje se javljaju, nekakav predsjednik udruge Bošnjaka u Hrvatskoj koji ne može dobiti 100 glasova, koji šuti kad član predsjedništva Bosne i Hercegovine, inače Udbaš iz Zenice koji je dovodio mu džahedine u Bosnu i Hercegovinu, ima dosta pitanja za tog čovjeka. Kad govori da je Hrvatska organizirala zločinački poduhvat u BiH, da su, ne znam, Tuđman, Šušak i hrvatski generali zločinci koji ovi iz Beograda, i onda dođe u Hrvatsku i očekuje da mu dam slatko od višanja i da ga poljubim oba obuzi. Gdje su bili ti Bošnjaci iz tog vijeća Bošnjaka u Hrvatskoj kad se to govorilo u Sarajevu? Jučer, prekočer, prije tjedan dan. Nisam ni znao da ljudi postoje, bilo bi dobro da sam ih upoznao u trenutku kada bi reagirali na takvu jednu groznu stvar koju se govori u Hrvatskoj, za koju su se oni navodno borili, do koje im je jako stalo. Glavni grad Hrvatske je Zagreb, nije Sarajevo. Ali okej, kada je riječ o genocidu... Potpuno ih razumijem, ima problem sa kolonijalnim načinom upravljanja Bosnom i Hercegovinom. Dakle, nekakav prokurator Judeje, Insko, ili kako god se zove, donosi odluke sa snagom Ustava. To ne može biti. Ideja je bila da se pokaže jednak politički stav, ali u proceduri Bosne i Hercegovine, ne kolonijalne uprave. I tu su im hrvatski predstavnici, što se kaže, bili spremni dati ruke. Čim su krenuli u to, cry wolf. Pa vidi genocid i ono gradovi, žele ukinuti kažnjivost negacije genocida. Znate na što mi to podsjeća? Na one najniže uličarske forme. Dakle, kažem ti prijatelj, evo ti 100 kuna za piće i obilježem tih 100 kuna. I dam ti piće, onda zovem policiju, kukam ti 100 kuna. Evo, obilježen sam. To je to ponašanje. E, isključivo zbog toga. I samo time sam bio motiviran kada sam govorio o Srebrenici, jer imamo posao sa ljudima koji lažu, varaju, kradu, koji su se zatvorili u svoju bačvu, koji imaju vrlo muku povijestu, mislim na Džaferovića. Šta je radio u ratu, kome je bio hostesa u džahedinima, šta su ljudi radili u BiH, to je stari Udbaš, odnosno Bijelac, kako se već zove. To je član predsjedništva, dakle, to je manipulator na manipulator. I žao mi je što je Dragan Čović na to nasjeo. A opet nije mi žao. Da se vidi s kakvom ekipom se radi. Moje iskustvo s tim ljudima. Pa će neko reći da imam predavstvo da prema Bošnjacima. Jok. Ali prema tim tipovima imam. I da se nikada ne reže reći. Nikada. Imam pravo to reći. Imam dužnost to reći. Znaš, gore da stigla je reakcija. Molim? Znaš, gore da stigla je priopćenje na vječe za provedbu mira u Bosni. Ili možete ovdje obrazložiti, komentirati. Mladića, šta je? Gledaj, to se zove rudimentarni patriotizam. A to je govor Džaferović. Tako Džaferović govori. Dođe u Vukovar i onda se vrati u Stolac i Sarajevo i kaže Hrvatska je organizirala zločinački poduhvat na Bosnu i Hercegovinu s takvim čovjekom da se ja rukujem i s njim pričam. A nema šanse. Mislim, ja sam izdjel. Ne volim tu riječ, ali to između prašenje. Poslije dvodnevne sjednice, Upravni odbor PIK-a je donio zaključke koje je Kristijan Schmidt prenio predstavnicima šire međunarodne zajednice, a u kojima je fokus, kao i obično, očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Shodno tome, u fokusu PIK-a je bila RS, ali ni jednim svojim zaključkom nisu spomenuli konstitutivne narode, što je izazvalo reakciju Zorana Milanovića. Dakle, imate nekakve fičfiriće, političke direktore, objasnit ću vam što to znači, imam to iskustvo od prije 20 i više godina. Šta je politički direktor? To zvuči kao patrijarh, brat bratu ili kardinal. Su donijeli nekakve zaključke u kojima opet, dakle, činjenicu da postoje tri konstitutivna naroda, što bi trebao biti oče naš svake njihove korespondencije, skrivaju, kao što je moj dido govorio, kad Almatinac ludog čer, u šufitu negdje. Dakle, to skrivaju kao zmija noge. Dakle, to nikako ne smije ući u te zaključke, kao mi to ne vidimo. Dakle, tu su sve lijepe želje, tu su sve ono grandiozne ideje, ali nema ovoga. Dakle, to pokazuje jasnu namjeru opstrukcije.
Milanoviću ovih dana ne nedostaje uvreda, a sve su usmjerene prema Bosni i Hercegovini, od vrijeđanja žrtava genocida do političara. A i ovog puta na tapetu se našao Šefik Džaferović. Imamo posla sa ljudima koji lažu, varaju, kradu, koji su se zatvorili u svoju bačvu, koji imaju vrlo mutnu povijest, tu mislim na Džaferovića, šta je radio u ratu, kome je bio hostesa muđahedinima, šta su ti ljudi radili u BiH, to je stari udbaš, odnosno Biovac ili kako se već zove. To je član predsjedništva, dakle to je manipulator do manipulatora. Nakon ovakvih izjava bez trunke obraza, Milanović je najavio dolazak u neslužbenu posjetu Bosni i Hercegovini, iako ovdje nije dobrodošao jer ni Hrvati iz Bosne i Hercegovine nisu za njega glasali. Nikome nije jasno šta će on u državi koju svakodnevno ponižava. Andrej Plenković u posjeti Ukrajini na pitanje novinara da li ovakve izjave Milanovića štete Hrvatskoj, bio je kratak i jasan. Štete, naravno da štete, rekao je Plenković. Plenković je najavio posjetu Bosni i Hercegovini 13. decembra, ali za razliku od Milanovića, Plenković dolazi u službenu posjetu. Nameće se pitanje zašto građani, ali i političari očekuju da, između ostalog, Evropska unija riješi probleme u Bosni i Hercegovini, ako ne mogu da obuzdaju ni Hrvatsku, koja je odavno pod njihovom šapom. Verbalni međukomšijski rat između Bakira Izetbegovića i Zorana Milanovića i dalje traje. No danas je kulminirao. Milanović ni danas nije birao riječi. Bakira Izetbegovića nazvao je Hasan Agum, a Šefika Džaferovića udbašem iz Zenice. Previše je to čak i za Zorana Milanovića. Što god kažeš u dobroj namjeri, imaš te svrake koje samo krešte, koje se javljaju nekakav predsjednik udruge Bošnjaka u Hrvatskoj koji ne može dobiti 100 glasova, koji šuti kad član predsjedništva Bosne i Hercegovine, inače udbaš iz Zenice koji je dovodio muđahedine u Bosnu i Hercegovinu, ima dosta pitanja za tog čovjeka. Kad govori da je Hrvatska organizirala zločinački poduhvat u BiH, da su, ne znam, Tuđman, Šušak i hrvatski generali zločinci kao i ovi iz Beograda, i onda dođe u Hrvatsku i očekuje da mu dam slatko od višanja i da ga poljubim u oba obraza. I onda se javi gospon Bakir kao veliki Hasan Aga, pomiritelj, dakle na huška tog udbaša iz Zenice na mene. Uvijek ima nekoliko ljudi koji će se derat i koji će vrijeđat lako za mene. Ja sam tu da udariš pa pogodiš, fulaš, nego pljuju po Hrvatskoj. I onda mi on kaže, on, veliki državnik, da bi trebao biti pametniji. Gdje je njegov interes da ja budem pametniji? Pa baš je tako rekao, da bi trebao malo više razmišljati, je li tako rekao? Dakle, još gore, ok. Dakle, da uopće ne razmišljam. Razmišljam i imam stav. Razmišljam i o njemu, Bakire, Bog. Imam mišljenje o tebi. A znate kako, mišljenje je kao leđa, svakoga ima, ne? Milanovićev prezir prema Bosni i Hercegovini. Milanović postaje opasnosti za BiH i za Hrvatsku. Milanovićeve poruke o Bosni i Hercegovini ocijenjene kao uvredljive. Izjava Milanovića o genocidu u Srebrenici zapalila društvene mreže. Ovakvi su najčešće komentari na izjave predsjednika Milanovića u kojima se dotakne Bosne i Hercegovine. Oštari na jeziku prvi čovjek Hrvatske koji ne bira riječi ocjenjujući političku situaciju, ali istorijske okolnosti u Bosni i Hercegovini. Posljednja je posebno uzburkala javnost u obi zemlje. Poštujem tuđu žrtvu, ali nije sve isto. Ako sve bude genocid, moramo naći drugo ime za ono što su nacisti i njemačka mašinerija napravili židovima u Drugom svjetskom ratu. To je Shoah. To je holokaust, ali to je genocid. Nije svaka žrtva ista. To je relativiziranje. Pokušao je Milanović objasniti svoju ocjenu. Rekao je da gospoda iz Sarajeva licitiraju sa žrtvama, ali i da Hrvatska ima delikatan stav prema optužbama za genocid. Na izjavu predsjednika Hrvatske reagovalo su Udruženje žrtava iz Bosne i Hercegovine, kao i pojedini BiH političari. Lider SDA Bakir Izetbegović poručuje da bi Milanović trebalo da se drži izreke iz Peci pa reci, te da ne vrijeđe žrtve i njihove porodice. Nije prvi put da je predsjednik Hrvatske naljutio BiH javnost. Nije na rubu sukoba jer nemaju leba da jedu, dakle mogu se jedino sa kestenima gađati i to nije dobro, mislim, od toga hoće bubo tako ono da izađe, ali to nije istina. Dakle, Milorad Dodik je kad-kad neobuzdan i problematičan, on je zadnji problem u Bosni i Hercegovini. Neka se ne zanose da će bilo kakve strateške odluke u ičemu biti donošenje bez suglasja triju konstitutivnih naroda. Građanska država je daleki san i to je lijepa stvar, ali prvo sapun, onda parfum.
Od ovakvih izjava počeo je da se ograđuje i hrvatski premijer Andrej Plenković. Ipak analitičari ne smatraju da su im stavovi u Bosni i Hercegovini mnogo različiti, nego samo različito izraženi, te da Milanović više favorizuje Milorada Dodika. U politici prema BiH vide jedan veći problem. Hrvatska politika prema Bosni i Hercegovini kao cjeloviti politički koncept ne postoji. Hrvatska ima politiku, odnosno ima odnose sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini, i to ne svima, nego samo sa Hrvatima u Hercegovini. Hrvatska službena politika izjednačava Hrvate u Hercegovini sa članovima HDZ-a BiH. Milanović reagira kao osoba s određenim, vrlo izraženim profilom sujetnog čovjeka koji ne vodi računa ne samo o tome šta govori, nego ne vodi računa ni o interesima vlastite države. Ovakvi istupi u javnosti političara iz državnog vrha mogli bi da naškode odnosima između dvije zemlje, zaključuju analitičari, ali i da dodatno jačaju nacionalističku retoriku koja je svakako u usponu.